Papa s nama. Hvala Isuse Marija, dobar dan i dobrodošli u izravan prijenos opće audijencije iz aule Pavla VI. Evo, papa se malo požurio danas, pa je počeo ranije nego uobičajeno. Kateheza je već i započela znakom križa i papa ju je već počeo govoriti. Mi ćemo ovo napraviti kratak sažetak, nije puno odmaklo. Samo da pozdravim stručnog suradnika, veličasnog Anđelka Katanca, svećenika Zagrebačke nadbiskupije. Hvala Isuse Marija, dobrodošli. Hvala Isuse Marija, hvala. Evo, u početku kateheze papa je napomenuo da se zapravo s današnjom katehezom zaključuje ciklus kateheza posvećenih milosrđu. O čemu je dalje govorio, pa ćemo nastaviti izravno prevoditi. Da, pa evo, rekao je da zaključuje to milosrđe, ali da milosrđe se ne smije zaključiti. Trebamo nastaviti biti milosrdni, no zaključuje taj ciklus kateheza o milosrđu. I evo, govori o posljednjem tjelesnom i posljednjem duhovnom dijelu milosrđa, a to jesu mrtve pokopati i za žive mrtve Boga moliti. Evo, i sad se možemo onda uključiti i vidjeti što papa govori i to malo prevoditi. Evo, ovdje spominje primjer koji nam daje iz Evanđelja kada je nakon Isusove smrti došao Josip iz Arimateje, jedan bogataš, član Sinedrija, koji je postao Isusov učenik, ponudio je za njega jedan svoj novi grob iskopan u stijeni. Otišao je osobno do Pilata i tražio Isusovo tijelo. To je pravo djelo milosrđa učinjeno s velikom hrabrošću. Za kršćane pokapanje tijela je djelo sućuti i također djelo velike vjere. Polažemo u grob tijela naših dragih s nadom u njihovo uskrsnuće. To je obred koji ostaje vrlo čvrst i prihvaćen među nama, posebno u ovom mjesecu studenom, posvećenom na poseban način molitvi za pokojne. Moliti za pokojne je ponajviše znak priznanja za svjedočanstvo koje su nam ostavili i dobro koje su učinili. To je zahvala Gospodinu što nam ih je darovao i za njihovu ljubav i prijateljstvo. Crkva moli za pokojne na poseban način u svetoj misi. Svećenik govori: sjeti se, Gospodine, tvojih vjernih koji su pred nama otišli obilježeni znakom vjere i spavaju snom mira. Podarim, Gospodine, i svima koji u Kristu počivaju mjesto blaženstva, svjetlosti i mira. To je jedno prisjećanje, jednostavno, djelotvorno, ispunjeno značenjem, jer povjerava naše drage Božje milosrđu. Molimo s kršćanskom nadom da su oni sa Gospodinom u nebu, u iščekivanju ponovnog susreta zajedno u tom otajstvu ljubavi koje mi ne razumijemo, ali znamo da je istinito, jer je to obećanje koje nam je dao Krist. Svi ćemo uskrsnuti i svi ćemo zauvijek biti s Isusom. Sjećanje vjernih mrtvih ne smije učiniti da zaboravimo moliti za žive. Oni se zajedno s nama svakog dana suočavaju s kušnjama života. Nužnost te molitve još je očitija ako ju stavimo pred svjetlo ispovijesti vjere u kojem stoji: vjerujem u zajedništvo svetih, općinstvo svetih. To je otajstvo koje izražava ljepotu milosrđa koje nam je Isus objavio. Općinstvo svetih u stvari označuje da smo svi uronjeni u Božji život i živimo u njegovoj ljubavi. Svi, i živi i mrtvi, činimo zajednicu. To jest, tu zajednicu, zajedništvo, jedinstvo onih koji su se krstili
i onih koji su se hranili tijelom Kristovim i čine dio velike obitelji Božje. Svi smo jedna ista obitelj, ujedinjeni, i zato molimo jedni za druge. Koliko različitih načina postoji kako možemo moliti za našega bližnjega, svi su valjani i prihvaćeni od Boga ako molimo srcem. Mislim na poseban način na mame i tate koji blagoslivljaju svoju djecu ujutro i navečer. Još uvijek ima tog običaja kod nekih obitelji. Blagoslivljati svoju djecu. Takva molitva. Mislim i na molitvu za osobe koje su bolesne. Kad evo, tražimo koji su to i molimo za njih. Mislim i na tihi zagovor, nekad i sa suzama, u tolikim teškim situacijama. Da, moliti za te teške situacije. Evo, jučer došlo mi je u Svetu Martu jedan dobar čovjek. Ali trebao je zaključati svoju trgovinu. To je jedan prodavač bio. Jer više ne uspijeva. I plakao je taj čovjek, taj mladi čovjek. Plakao je. I govorio je. Da, nemam srca, teško mi je dati otkaz, otpustiti više od 50 obitelji. Ja mogu reći, objasniti pogreške sustava. Ja idem doma sa mojim novcima, ali moje srce plače cijeli život zbog tih obitelja koje su izgubile posao. Evo, to je dobar čovjek jer moli za te ljude i moli Boga da mu da jedan izlaz, jedno rješenje. Ne samo on, nego svi ljudi. Evo, on ne moli za sebe, nego za tih 50 obitelji. To je čovjek koji zna moliti sa srcem. I isto s tim činjenicama, teškoćama u takvim teškim situacijama. I ne traži neko rješenje, neki izlaz koji je najjednostavniji. To je jedan kršćanin. I dobro mi je došlo čuti to iskustvo. Ima mnogo takvih ljudi danas. Mnogi ljudi pate jer nemaju posla. Mislim također i na zahvalu za dobre vijesti koje se tiču prijatelja, rođaka, kolega. Hvala ti, Gospodine, za te lijepe stvari. I tako molimo i zahvaljujemo za dobro koje drugi doživljavaju. Ponekad, kako govori Sveti Pavao, ne znamo što da molimo, kako valja. Ali se Duh sam za nas zauzima neizrecivim uzdasima. Duh Sveti moli u nama. Otvorimo dakle svoje srce na takav način da Duh Sveti, gledajući te želje koje postoje u našoj nutrini, da ih On pročisti i ispuni. Međutim, za sebe i za druge tražimo uvijek da se vrši Božja volja, kao u Oče našu, jer njegova je volja sigurno najveće dobro. Dobro Oca koji nas nikad ne napušta. Moliti i dopustiti da Duh Sveti moli u nama. To je lijep život. Zahvaljivati Bogu, čak i plakati kada je neka poteškoća kao taj čovjek.
za sve te stvari, ali uvijek otvoreno srce Duhu Svetome, kako bi On molio u nama, s nama i za nas. Evo, zaključujući ove kateheze milosrđa, potrudimo se moliti jedni za druge, kako bi ta djela milosrđa i tjelesna i duhovna postala uvijek više stil našega života. Evo, ova kateheza, kako je rečeno na početku, ovdje se zaključuju. Napravili smo jedan put od 14 dijela milosrđa, ali milosrđe se nastavlja i trebamo se vježbati u milosrđu na različite načine. Hvala. Evo, čuli smo uistinu nadahnutu katehezu Pape Franje. On zapravo se trudi vidjeti čovjeka pored sebe i nekako kao da nam pojednostavljaju ove neke stvari. Mi volimo nekad onako teološki govoriti da to dobro zvuči i da nam se nekako dobro osjećaju srca dok to slušamo. Međutim, ovakve stvari, ovo je zapravo život. Dobro, istina, da. I sam kad pripremam propovjedi pa se trudim to sročiti, onako pišem si koja bi riječ bila tu najbolja, da ima neko značenje i to, kako ja to razumijem, teološki, ali Papa to puno bolje i jasnije izgovara tako riječima koje si mogu razumijeti, bliskima ljudima, životnima, spominjući te neke situacije koje on sam doživljava. I tako kao Papa, i to je neko umijeće i ono svjedoči to iskustvo vjere i tog svećeničkog poslanja. Evo, on sad kao Sveti Otac da može iz sveg tog znanja, svih tih iskustava to sažeti i prenijeti ljudima u tako toplim i jednostavnim riječima. Da, ne bi se krivo razumjelo, nije teološki govor. Ne, pa on ima svoju vrijednost, ima i vrijeme kad se treba koristiti, ali ovako, Papa se susreće s pukom, s ljudima i želi da ga svi razumiju i te jednostavne riječi isto imaju iza sebe veliku pozadinu, veliko značenje. Evo, danas je Papa govorio o posljednjem tjelesnom dijelu milosrđa. Rekao je na početku, dok se još nismo uključili, da će možda nekima biti neobično i čudan taj zahtjev u posljednje vrijeme. A onda je rekao još jednu situaciju da zapravo u pojedinim zonama u svijetu koje podnose ratove i bombardiranje dan i noć, njima je zapravo ta stvarnost prilično svakodnevna. E da, to je nešto što nismo se uspjeli prevesti, je Papa to već rekao, a sad točno, evo, nama je to dijelo milosrđa pokapanja mrtvih, mi to gledamo kao dužnost i ne vidimo to kao dijelo milosrđa. Ima i taj primjer iz Biblije koji isto Papa spomenuo, starca Tobije, u to vrijeme kad je kralj zabranio da se tijelo pokapaju, on je to činio iz milosrđa i sućuti prema tim ljudima. I koliko god nam se to danas čini čudno, kao dijelo milosrđa i nepraktično, jer gdje imamo za to prilike, Papa nas podsjeća da u mnogim dijelovima svijeta, na velikim područjima su takve teške situacije bombardiranja i ratovi gdje stvarno čovjek se izlaže riziku da bi mogao te nevine žrtve sahraniti da evo dostojno počivaju. Ali ono što je pravo svakoga čovjeka je biti dostojno pokopan. I evo, znamo, postoje brojne obitelji još uvijek i u Hrvatskoj, pa i u Bosni i Hercegovini, koji još uvijek ne znaju gdje su tijela njihovih najdražih, evo, iz Domovinskog rata prije više od 20 godina, 25 godina. I zapravo bi u njima postoji ta jaka čežnja i potreba da svoje mrtve pokopaju. Da, evo, to je kod nas neriješeno pitanje i velika žalost mnogih ljudi, što i možda poziv za nas, evo, kao dijelo milosrđa, da možda i na razini većem, državnoj razini se uključimo da se, evo, ta stratišta, ta mjesta gdje su ljudi bili bez suđenja i nevini i kao žrtve nekako pogubljeni i odbačeni, da se ta mjesta dobe svoje obilježje i da se nekako prepozna tko je to bio, odnosno da se tim ljudima iskaže evo, dužno kršćansko poštovanje, molitva, da ih se ne zaboravi. Jer mi smo, isto što je Papa rekao kasnije, svi zajedno i živi i mrtvi jedna zajednica. Mislim da se zato u povijesti su groblja bila pokraj crkvi, da kaže tim ljudima, evo, mi smo u crkvi svi zajedno i ovi vaši mrtvi koji su umrli su s nama tu. I fizički su čak prisutni jer su pokopani oko crkve. Kasnije iz tih praktičnih razloga to se više ne čini nego su groblja udaljena.
kako danas u društvu se sve te neke negativne strane, stvari s kojima je čovjeku teško, i bolesne osobe i onako osobe za koje trebamo brinuti, izbjegavamo ih, ignoriramo. Pa tako i naše mrtve, evo, ne priča se o tome, izbjegava se taj govor o smrti i to samo govori o pomanjkanju vjere i nekakvom tom milosrđu jednih prema drugima. Tako da... Zanimljivo ste to primijetili. Kao maknuli smo groblja da ih ne bismo morali gledati, da ne bismo zapravo morali se suočavati s time da je čovjek smrtno biće. Drago mi je da ste spomenuli i ovu situaciju da je crkva i putujuća i nebeska crkva. To nam daje utjehu kad se molimo svecima, ali ponekad zaboravimo to kad je upravo netko od naših najbližih ili smrtno bolestan ili prelazi gospodinu. Da, da. Molimo često za zagovor svecima i svatko ima svog dragog sveca, zaštitnika. I često su neke devetnice, evo danas je Sveti Andrija, apostol, ali evo tu smo zajednica koja moli zajedno i mi koji smo živi i oni koji su umrli, koji evo su na tom putu prema gospodinu ili kroz čistilište ili u nebu i svejedno smo i dalje zajedno povezani molitvom. Tako, evo na to se prisjećam svaki put kad započinjem svetu misu, da slavimo baš cijela crkva, i zemaljska i ona nebeska proslavljena. Imao sam prošli tjedan misu koji časnih sestara, sve žene. I sad ja kažem, draga braćo i sestre, i onda sam to tako si objasnio da su s nama i braća, ne samo žene koje vidimo, te časne sestre i prijateljice i pobožne gospođe, nego su s nama na misiji prisutni i oni naši dragi pokojni, oni svi koji su kod gospodina. Pa i svima se onda obraćamo, svi zajedno molimo. Evo, Papa je spomenuo da je studeni posebno mjesec u kojem razmišljamo upravo o tom prijelazu, o toj našoj zemaljskoj smrti i vječnom životu. U prvim stoljećima, odnosno u prvim vremenima kršćanstva, bio je problem što se očekivao, problem ili izazov, očekivao se i Kristov dolazak, drugi dolazak sada, odmah. Bilo je zapravo u njihovim glavama i mislima pitanje dana. Nama, evo sada nakon 2000 godina, mi zapravo gotovo ni ne razmišljamo o tom drugom Kristovom dolasku, a još manje možda o tome što nas čeka nakon ovog zemaljskog života. On ima svoj smisao, međutim, premalo čini mi se razmišljamo o tome da zapravo danas živimo ono što će nas Bog upitati kad dođemo pred njegovo lice. Da, pa ta prva situacija, isto mi ne poznajemo dovoljno povijest, pa čak ni kršćansku povijest odnosa evo, i s mrtvima i vjere u Kristov drugi dolazak, nego vidimo kako je danas. Ali dobro se prisjetiti i kad je Pavao rekao kršćanima da mi ne tugujemo kao oni koji nemaju nade, kršćani se nisu bojali smrti kao smrti, nego su se bojali da ako umru, da neće biti tu kad Krist dođe. Jer su oni htjeli biti živi, htjeli su dočekati drugi Kristov dolazak. I toliko su to napeto iščekivali da su mislili ako mi prije tog umremo, propustit ćemo to. Onda im je Pavao objašnjavao ne, i živi i mrtvi susrećemo gospodina. Tako da taj, i mi stalno živimo tu napetost između Božića i Uskrsa. Ta Uskrs je za nas će biti drugi Kristov dolazak koji je već jednom došao, a taj drugi se može dogoditi bilo kojeg dana. I možemo to gledati stvarno na duhovni način da Krist dolazi nama svakog dana, dolazi po nas, traži nas da ga slijedimo, da evo, činimo dijela milosrđa, da ostvarujemo Božju volju, što je isto Papa naglasio da u molitvi molimo za ono što nam je u srcu, ali Duh Sveti pročišćava te naše molitve da bismo po toj molitvi i ispunjenju tih molitava u slišanju došli bliže Bogu. Tako i danas mi čekamo taj drugi Kristov dolazak, a ne pazimo, trebali bi paziti. Možda nas i došašće u koje smo ušli, evo sad, nakon mjeseca molitve za pokojne, želi ohrabriti da molimo za taj život nakon smrti, novi život koji nam donosi evo, Božji dolazak na svijet. Evo, prije još prelaska na te druge teme o kojima je Papa govorio, samo još bih voljela zaključiti ovu, a to je evo, kada dođemo na groblje, onda gledamo one velike grobnice, dakle tijela pokojnika su ukopani na dostojanstven način, ali željelo se poručiti da evo, ovdje ne leži baš bilo tko, nego netko tko je imao nešto iza sebe. Kako mi kršćani trebamo gledati na to i kakav bi trebao biti naš stav evo, prema ukopu pokojnika? Da, neki ljudi vole napraviti veću grobnicu. Meni osobno nije to baš privlačno kad vidim neku veću grobnicu.
ali volim, istina, Mirogoj je jedno lijepo groblje i kada vidim tak grobove kojih su se ljudi potrudili staviti neki poseban detalj, to je stvarno i svjedočanstvo vjere. Ali ako je to nešto čime čovjek želi pokazati sad veličinu čovjeka, mislim da je to teološki pogrešno, baš zato što smo svi jednaki pred Bogom i bogataši, siromasi, što više siromasi imaju privilegiju, jer oni više su potrebni Boga, to više su ga tražili i u njega se pouzdavali i sad teško reći da će imati prvenstvo, ali evo neki veliki spomenici nisu uvijek iza sprave vjere po meni. Evo što ste spomenuli da zapravo oni kojima je teško i zato je i Papa i na kraju krajeva Isus je posebnu pozornost posvećivao upravo onima s ruba društva na marginama koje nitko ne doživljava. Čini mi se da je zapravo takvim ljudima koji su u teškoj patnji, koji su u teškoj nevolji, na neki način s druge strane dana jedna satisfakcija, odnosno evo ta milost da se moraju osloniti na Boga. Možda onaj tko ima sve i kome Bog na neki način nije ni potreban, nema toliku potrebu. Dok kod ovih siromaha i bolesnih i ljudi u velikoj patnji, bez obzira bio bogat ili siromašan, on ima tu silnu potrebu bića osloniti se na Boga. Pa to je sad evo jedan, kako bi rekli, paradoks, jer taj bogataš više treba Boga, zato što ga nema, misli da može sam, ali u tim trenucima teškoća i kušnji vidi da mu sve to bogatstvo, slava, moć, sve što god je stekao, zapravo ništa ne vrijedi. I kad mi molimo ono, nakon krunice, pokaži onim, budi milosrđan onima koji su najpotrebniji Božeg milosrđa, ja baš mislim na te slavne, poznate, uspješne, jer oni misle da nešto imaju, ali to ih ne može ih ni spasiti, ne može im dati ni pravu sreću. A onaj siromah, i koliko god mu je teško ili je bolestan i nemoćan, ipak ima tu utjehu Bogu, ima neku nadu. I koliko god mu je teško, on je možda već u životu, tim teškoćama, nekako u duši mirniji. I, jer, evo, oslonjen je na Boga. I to mu daje tu jednu sigurnost da ide kroz živo, da se bori, da prihvati što mu je Bog dao kao dar i da onda gleda i prema nebu. Da. Molitva za žive i molitva za pokojne, to je Papa spomenuo i nekako potaknuo nas na to. Kad razmišljamo o putujućoj, odnosno kad razmišljamo o nebeskoj crkvi, onda evo spomenuli smo svece. Međutim, brojni ljudi kažu kako se mole za zagovor svojim pokojnima, odnosno ljudima za koje misle da su živjeli svetim životom, ali ih crkva nije priznala, odnosno uzdigla na čast oltara. I sad mi pada na pamet, evo primjer, vi ste bili ne znam koje godine točno u Italiji, ali sigurno ste čuli za ovu gospođu, ženu, mladu zapravo ženu koja je umrla, Chiara Corbello, ne znam koje je drugo prezime, nešto sa P, ali koja je prije svoje smrti izgubila dvoje djece, nije željela pobaciti i koja je bila u opasnosti, željela ih se zadržati. Treće dijete je rodila i vrlo brzo nakon toga i sama umrla od karcinoma. S tim da, evo, da je počela s terapijama ranije, možda bi preživjela. Nije sad to toliko ni važno, ali nekako sam ostavila baš duboku povezanost s tom ženom i molim joj se za zagovor i osjećam da uistinu te molitve imaju odjeka, odnosno da ih čuje. Bez obzira što nije u postupku. Da, u redu. Evo, ja osobno isto imam neke osobe s kojima volim tako osjetiti tu povezanost. I nekako nije sad da molim njihovu zagovor, ali molim stvarno njihovu preporuku. Jer vjerujem da su u nebu i da možemo evo, jedni druge podržavati. Mislim, oni sad nas na zemlji, posebno i svojim primjerom, makar nisu službeno proglašeni svecima. Evo, crkva sad mnoge prepoznaje kao takve i predlažena je mi ih za pobožnost, za štovanje preko kanonizacija, beatifikacija, ali to ne isključuje tu mogućnost i stvarno to je dobra vjera da se oslonimo na nekoga koji je sad s druge strane, koji je kod gospodina. Da nam, jer vjerujemo i iščekujemo ponovni susret. To isto Papa spomenuo. Mi to molitvom odajemo njima svjedočanstvo za sve dobro što su činili na zemlji i želimo da i danas to svjedočanstvo nama govori. I ako se molimo, ne samo da se oni sad spase, da budu u nebu, nego se preporučamo da i oni nas prate svojim molitvama gdje god da jesu,
mogu moliti za nas i želimo da njihov primjer, da njihova ljubav, prijateljstvo, dobrota i dalje nas vodi, da nam bude neki putokaz. Crkva prepoznaje mnoge ljude kao svece i daje nam ih kao takve za primjer, ali to ne isključuje i druge. Za tu gospođu, da, u Italiji nisam čuo, mislim da ona kasnije preminula, ali jesam čuo o tome kad je objavljena knjiga na hrvatskom jeziku. Evo, kad razmišljamo i o molitvi za žive, onda često zaboravimo i na ovu molitvu zahvale, kako to često zaboravimo u svom životu, i baš nam se Papa izvrsno potaknuo. Ono što nam vjerojatno rijetko pada na pamet, a to je zahvaliti za blagoslov u nečijem životu. Evo, zašto je to važno u našem molitvenom životu? To je meni sad nešto novo. Znači, zahvaljam često za ono što je meni Bog uslišio. Ali ja da molim i da zahvaljam Bogu što je nekom drugom nešto uslišio. I to je jedna lijepa molitva koju je Papa sad istaknuo među ovim nakanama koje je izrazio na neke molitve koje želi da molimo, posebno roditelji za djecu, za bolesne, za one koji su u teškoćama života, ali i da znamo za sva dobra zahvaljivati i to za druge ljude. I tako mi priznajemo s jedne strane Bogu, njegovu dobrotu, a s druge strane to prijateljstvo prema tim osobama. I to trebamo i želimo svako dobro koje vidimo znati reći Bogu hvala što postoji dobro u svijetu i to je nama potpora. Kao što kad čujemo da neko psuje, da netko griješi, možda i podsvjesno mi to odbijamo, ali to ulazi u čovjeka i ima ljudi koji onda u takvom su radnom ambijentu i sami o tom misle, ili to mladi ljudi isto preuzimaju radi društva da se uklope u to. Tako ta neko loše stanje utječe na nas negativno, pa onda i dobre stvari utječu pozitivno. I kad čovjek u molitvi zastane da se toga prisjeti, onda može svjesno raditi. To može biti podrška, evo, da izgrađuje svoj karakter i da to dobro što je doživio kod drugih isto shvati, evo, da svako dobro dolazi od Boga i da i on ima to koristi. Da, baš ste to dobro primijetili. Uistinu, evo, kad bismo tako počeli zahvaljivati ne samo za ono što se događa u našem životu, nego i ono što se događa u životima ljudi koji su nam više ili manje bliski, onda bismo općenitije nekako više primjećivali Božju prisutnost u svijetu i mogli bismo možda na drugačiji način razmišljati o onome koliko Bog ljubi mene, ali koliko ljubi i onoga za koga možda nisam baš siguran bi li ga trebalo ljubiti. Ima tako osoba. Svi molimo i drago nam je ako je nešto dobro u našoj obitelji, ali nekima nije drago ako njegovom kolegi dobi promaknuće ili ako uspije neki susjed u nečemu, a trebamo se osjetiti da smo tu svi zajedno. I to je isto, evo, puno toga sad kad se prisjećamo, kad razgovaramo, Papa danas uspio spomenuti da smo svi jedna obitelj, jedna zajednica i zato svako dobro nas treba veseliti. Trebamo biti zahvalni. Spomenuo je još jednu situaciju u kojoj, vjerujem, se mnogi nalazimo, a to je onda kad više jednostavno nemaš riječi, onda kad si i potonuo i u povjerenju i u pouzdanju i u nadi i u svemu i više ne znaš što bi Bogu uputio, i tad nekako dovoljno je imati samo otvoreno srce prema Bogu, a Duh Sveti će u nama moliti za nas. Da. Citiraju tu apostola Pavla, da, jer nekad ne znamo što nam valja moliti, a vidimo da nas nešto muči i da nam je teško. I ne znamo ni riječi koje bismo iskoristili ili već od zasićenosti ili jednostavno od te praznine i od muke. I ne znamo koje je rješenje toj situaciji. I onda kaže, ta zagovorna molitva može biti tiha, može biti u suzama. Znači, naš stav iskrenosti, otvorena srca je važan. I baš u tom otvorenom srcu Duh Sveti pročišćuje naše nakane i uslišava molitve. I to otvoreno srce je još ponovio da je važno u svakoj molitvi. Jer onda sve te molitve, sve što nosimo i što živimo, Duh Sveti prima. To nas tako uči teologija, da čovjek nema samo tijelo i dušu, ono što mi imamo tjelesno i duhovno, nego imamo i duh. A duh označava tu Božju prisutnost u nama. Da Duh Božji, evo, moli u nama, za nas, s nama, po nama. Ono, lijepo je to. Da taj Duh Božji, da nam ga Bog milosrdno dijeli i od nas se traži isto da ga osluškujemo i da mu budemo otvoreni. Ima još jedna situacija u našim životima.
a to je da često pogrešno mislimo da sve ono što možemo učiniti sami trebamo učiniti sami i onda kad dođemo do neke prepreke, odnosno kad negdje zapremo, onda treba moliti Boga. Kao da se molitva i rad međusobno isključuju. Međutim, evo i sa ovom današnjom papinom katehezom nas se potiče da razmišljamo na drugi način, a to je da i naše djelovanje bude prožeto molitvom. Neki bi recimo osudili ovog čovjeka koji je morao otpustiti 50 radnika i ostaviti zapravo nezbrinutih 50 obitelji. Međutim, taj čovjek i kroz molitvu traži rješenje i moli zapravo da za te ljude, ako im on ne uspije na neki način osigurati ponovno posao, da to ipak netko drugi učini. Činjenica je da tako šefovi često ne misle na svoje radnike. Firma se zatvori, on sebi podmiri i nadoknadi što je izgubio, a ljude otpusti bez misli na njih. I zato je ovaj primjer čovjeka nama vrijedan, jer je to čovjek koji je plakao radi tih ljudi. Radi tih ljudi koji će ostati bez posla, a koje on želi zadržati. I to pogađa svakoga i to nam mora biti na srcu i kod nas u Hrvatskoj i drugdje. Ali evo, mi živimo ovdje, pa moramo misliti i oni koji jesu upravitelji, šefovi, privatnici, da za svoje radnike imaju odgovornost i da svi imamo odgovornost jedni za druge. Čak i radnik prema šefu, da sad ne radi spletke, nego da ako nešto nije dobro, da pokuša naći načina dogovorno kako to posredovati i kako tražiti svoja prava. Ali šef, evo, treba učiniti to i to i država nam mora pomoći, ali više će učiniti vjera. Ako taj šef bude kršćanin koji će imati odgovornost i koji će znati tim ljudima dati možda neku novu perspektivu. A kada je nema, molimo Boga, ali možda je kasno moliti Boga baš samo tada. Treba uz taj rad što imamo Boga nositi. Ima ona zgodna priča, kratko ću je reći, kada su ljudi izgubili svoju kuću, sve su morali prodati, sele se iz kuće i sad kaže dječak, ali mama, nismo sve uzeli, ostao je križ, ostao nam je Isus na zidu, nismo ga uzeli sa sobom. Kaže, da nismo njega zaboravili prije, ne bi morali, ne bi ni kuću izgubili. Tako da prije nego što dođe teška situacija, ako čovjek oplemenjuje svoj rad i molitvom, i sam će se bolje usmjeriti i taj blagoslov će ga štititi. A kad, nažalost, dolazi i do tih gubitaka, molitva će opet pokazati put. Nekako se uvijek živi. Neka čovjek misli, ne usudi se ići dalje, jer sad mu je sve propalo, ali život uvijek ide dalje i treba biti otvoren život. Još jedna stvar koju je papa spomenuo, a i vi ste je spomenuli poslije, a to je blagoslivljenje djece. Mnogi se zapravo ne usuđuju blagosloviti svoju djecu znakom križa jer misle da je to stvarnost koja je pridržana svećeniku. Jučer sam razgovarao, smiju žene polagati ruke, pa da, ovako u obitelji, netko tko ima vlast nad osobom može mu dati blagoslov, može biti njegov. I roditelj brine za svoju djecu i on je taj koji mu može posjedovati Božji blagoslov. Sad, svećenik kao duhovni otac zajednice može blagoslivati, polagati ruke. To je sad teško procijeniti tko smije što, ali obitelji je to jako lijepa gesta. I papa onda malo se našalio i pitao okupljene ljude mole li oni u svojim obiteljima. Odnosno, rekao je da je li imao još uvijek takvih obitelji i takvih očeva i majki koji blagoslivaju svoju djecu ujutro i naveče. Taj blagoslov koji molimo za sebe, molimo ga i za druge. To je u sklopu te molitve dijela milosrđa. Jer nije dijelo milosrđa ako ja za sebe molim, ali je moliti za bližnje, za one s kojima živimo i druge ljude. Pa da, zapravo taj čin blagoslova sadržava toliko mnogo toga. Zapravo želju da Boži blagoslov bude nad mojim djetetom, nad suprugom, nad nekime tko mi je važan, nad nekime tko mi je blizak iz moje obitelji. I moje iskustvo da zapravo mnogi to u Hrvatskoj čine. Dobro, to je lijepo, da. I rekao je papa, imaš uvijek takvih obitelji, ali tako kako je to izrazio, bilo više kao pitanje da jel postoje takvi, da nas malo potakne da to činimo.
Još jedna stvar je o kojoj tu znamo često razgovarati u studiju Laudato televizije, a to je molitva za one koji, s kojima ne možemo nikako. Dakle, nije nam problem moliti za nekoga tko nam je blizak, tko je u potrebi. Međutim, kad trebamo moliti za nekoga tko nam čini nepravdu, s kime je teško ili nemoguće živjeti, kada je to ili netko iz naše obitelji, ili poslodavac, ili bilo tko drugi, susjed, netko s kojima jednostavno ne možemo izići na kraj, kako moliti za tu osobu? Kako moliti? Da, podsjećamo na to i ljudi prepoznaju i baš zato što ih muči, to može biti isto jedan razlog zašto će moliti. Molit će prvo za sebe, da se ta situacija riješi. Ali najviše, najžalosnije ako je to da se odvoji čovjek od nekog bliskog i ne želi s njim više imati posla, zamrzio ga je i ne želi više čuti za njega, misliti o njemu, a to nikad nije kršćanski. Čak i ako se čovjek zbog nekih razloga mora odvojiti, ali ne smije zaboraviti osobu i baš zato što su se odvojili, što postoji neka zapreka između prijateljstva, sloge, zajedničkog života među njima, da ih i dalje ta molitva povezuje. Tako, molitva je jedna duhovna veza. Čak i kad čovjek ne može praktično tu vezu ostvariti, može moliti. I možda to može biti poticaj, jer čovjek koji ima takvu situaciju osjeća to kao problem i ne znam koje mu može biti rješenje. A molitva mu može biti rješenje da to lakše prihvati i da ide, da se otvara prema mogućem pomirenju. I evo, i tom molitvom i sam sebi pomaže da ga ta mržnja ne izjeda, da ga ne koči. Da, baš to što ste rekli. Zapravo, kada molimo za osobu koja nam predstavlja jedan određeni problem u našem životu, naš stav se polako, ne od danas do sutra, nego nekad mjesecima ili godinama, iznutra prema toj osobi mijenja. I nekako možda se ta situacija ne mora niti riješiti, ali nama ta situacija više jednostavno ne predstavlja taj toliko veliki problem. Jer da, najprije prebacili smo dio na Božja pleća, a s druge strane i mi počinjemo možda razumijevati tu osobu zašto to čine, neki drugačiji način je gledati. I to je važno, razumijevanje. I tu je potrebno zastati što činimo kod molitve, da razmislimo o tim postupcima, jer najčešće neki sukobi budu zbog nerazumijevanja. Zbog toga što ne znamo, sudimo drugu osobu jer nije učinio nešto na naš način, kako mi mislimo da je dobro. A ta druga osoba misli da ona učinila dobro. I sad jedan i drugi traže od drugog da se ispriča, da se drugi promijeni, a ne shvaćaju da to što oni misle nije najispravnije. I zato dolazak Bogu nas podsjeća da nismo mi najpametniji i najbolji i da moramo imati onda razumijevanja i za slabosti drugih i prihvaćanje. Jer nismo ni mi zapravo uvijek idealni ni savršeni, da, i vrlo često bismo voljeli da netko drugi ima razumijevanje za nas, a kada ga trebamo sami ponuditi, to je onda malo veći, da, problem. Evo, prva svijeća je zapaljena na adventskom vijencu, zakoračili smo u došašće. Čini mi se, kao što korizma ima neke svoje neka svoja obilježja i evo, ljudi odaberu možda odreći se nečega. No, evo, najprije ćemo poslušati papin apel, pa ćemo nastaviti razgovor o došašću. Da, sutra, 1. prosinca, bit će svjetski dan borbe protiv AIDS-a koji promiču Ujedinjeni narodi. Milioni ljudi pate od te bolesti i samo polovica imaju pristup terapijama koje ih spašavaju. I pozivam vas na molitvu za njih i da promovirate solidarnost kako bi oni najjadniji mogli imati koristi od tih dijagnoza i liječenja. Dakle, stavljam apel da svi oni koji su odgovorni mogu dalje posredovati da se ova bolest smanjuje. Također, za inicijativu Francuske i Ujedinjenih Arapskih Emirata sa suradnjom s UNESCO-om održat će se u Abu Dhabiju od 2. do 3. prosinca jedna internacionalna međunarodna konferencija o zaštiti u zonama ratovanja. To je tema koja je dramatično aktualna i to bogatstvo kulture
je jedna dimenzija bitna za, za bitak, za, za prava živih bića. Evo, čuli smo dakle dva apela koje je Papa uputio. Papa se trudi kad je nešto što mu se čini važnim, evo posebno istaknuti i na općim audijencijama. Kad ste živjeli u Rimu, jeste li imali priliku susresti Papu Franju? Vi ste bili prije nego što je Papa Franja. To je još davno prije. Još sam bio za Ivana Pavla II. I mi smo iz studenti Germanikuma službeno dolazili na nedjelju cvjetnice pjevati na Trg Svetog Petra. Znali smo se susretati s papom na određenim prilikama i bilo mi je vrlo dirljivo biti tamo i u trenutku molitve za Svetog Oca u danima kada je on umro. I tada su se stvarno tiše ljudi okupljale, molile i palile svijeće na Trgu Svetog Petra. I zatim za vrijeme pape Benedikta XVI. Koji je pohodio naš kolegij i sveučilište Gregorijanu, pa smo mogli pristupiti malo bliže. Tako da sam s tom dvojicom papa... Da, u Rimu su oni dostupni. Vidi se da pape nisu neki izolirani ljudi koji se štite od ljudi, drže na distanci, nego su tu blizu. I papa Franjo posebno, evo, kad su i audijencije, želi doći ljudima blizu i ima to srce, oči i ruke za ljude pokraj sebe. Sad ste me s ovim sjećanjem na papu Ivana Pavla II. Zapravo potaknuli na još jedno pitanje, a to je, evo, neki svjedoče koliko je papa Ivan Pavao II. Svoje uistinu velike muke i trpljenja prikazivao i za duše u čistilištu i za druge ljude. To prikazivanje, to nam možda isto nije nešto što nam je blisko, a smatram, evo, da bismo se uistinu trebali međusobno poticati baš na to. Kada već trpimo i kada smo u dubokom trpljenju, evo, na to nas je poučavala i majka Terezija i svoje bolesnike, da zapravo to trpljenje onda treba imati svoj smisao, treba ga prikazivati za nešto. Kažeš da ti Pavo ili netko je rekao sad da kad već trpiš, bolje trpi za dobro nego za zlo. I svi moramo trpjeti, hoćemo ili nećemo, jer život nije lagan. I dobro je to trpljenje prikazati. I Ivan Pavao II. Je baš bio takva osoba. Vidjeli smo ga kad je dolazio na Angelus na prozor, htio je nešto reći, nije mogao, pa su ga povukli, ali je do zadnjih svojih snaga se dao ljudima i bio uz njih. Evo, započeli smo temu došača. Rekla sam, znači, korizma nam je možda nekako jasnija u svojim nekim odrednicama. Odredimo si što ćemo činiti 40 dana, pa tu je i priprema, dakle, veliki tjedan za samu svetkovinu Uskrsa. E, kod Božića došašće nismo još sigurni što smo. S druge strane, je jako komercijaliziran. Posvuda su već okićeni božićni ukrasi i tako dalje. Kao da je Božić već stigao, a tek treba doći. Pa to je zgodno vrijeme, zato što Božić ne dođe onda iznenada. Da je Božić samo jedne nedjelje bez došašća, ne bi se čovjek stigao pripremiti na Božić. I tako neki mi kažu, ljudi, već sam ljut, zašto je tak brzo došašće, prošla je brzo godina. Ali evo, bar je sad dobio 4 tjedna da uredi neke stvari, da kupi neki poklon, isto tako, ali da se sjeti ljudi, da uredi i svoje srce, evo, za Boga. I mislim da poziv došašća ne mora biti toliko na odricanju, nego na dodavanju nekih dobrih stvari života. Evo, sada se u auli Pavla VI. Moli Oče naš, i to na latinskom jeziku. Nakon toga papa će podijeliti svoj apostolski blagoslov. Adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentatione, sed libera nos a malo. Dominus obiscum. Gospodin s vama. I s duhom tvojim. Sin nomen Domini benedictum. Bilo ime Gospodine blagoslovljeno. Od sada i do vijeka. Pomoć je našoj imenu Gospodnjem. Koji je stvorio nebo i zemlju. Blagoslovio vas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen.
Evo, primili smo Božji blagoslov po papinim rukama. Možda će nakon ove audijencije doći informacije zašto je papa tako požurio, je li imao možda neke obveze, neke važne ljude koje je trebao primiti. Ali općenito, kada je u auli Pavla VI, ona je malo manja od Trga Svetoga Petra, malo manje ljudi stane i vjerujem da je i u Rimu slično vrijeme kao i kod nas, relativno hladno. Da. Mraz je svugdje, pa je tako. Ali sad mi je ovo dalo razmišljati, evo, blagoslov i molitva na latinskom i ljudi to prate, ne znaju sami pjevati, moliti, da bi mogli i trebali možda se podsjetiti, naučiti se moliti barem Oče naš i blagoslov na latinskom i mi ovdje u Hrvatskoj. Jer nekako je to neslužbeno službeni jezik crkve latinski i svi dokumenti i poslanice se moraju i prenose se na latinskom kao jednom temeljnom jeziku iz kojeg se onda prevodi na druge jezike. Ali u redu, to je sad jedna druga tema. Dakle, da bismo nekako mogli biti dio zajednice gdje god se nađemo, na kojem god dijelu svijeta. Da svi onda možemo na tom jeziku moliti. Danas je engleski preuzeo tu ulogu, ali evo ovdje je latinski vrijedan jezik koji je tu praktički od početka, od prvog pape Petra koji je došao u Rim pa do danas bio jezik crkve. Časni Anđelko, evo još za sam kraj emisije, koja bi bila poruka našim gledateljima? Na početku smo do Šašća, još stignemo neke stvari počistiti u svome srcu, otvoriti se prema drugima? Može to biti jedna poruka da zaključili smo godinu milosrđa, ali što je rekao i Papa na kraju, da ta dijela milosrđa sve više postoji stil našega života i da do Šašća je vrijeme kad se trebamo vježbati. I to je jedan poziv, evo, za sve nas, da do Šašća, do Božića bude vrijeme u kojem ćemo pronalaziti načine kako ta dijela milosrđa činiti i osuvremeniti. To ne mora biti sad nužno dijelo kako je napisano u katekizmu, nego to mogu biti dijela pomaganja, slušanja, prihvaćanja drugih, ono, milosrdna dijela. I da to bude nešto što će biti naša priprema za Božić. Neka tako i bude. Hvala vam lijepo što ste danas bili s nama. Hvala. Hvala i vama, poštovani gledatelji. Evo, uistinu pokušajmo prihvatiti savjete i pape Franje, ali i našeg gosta, velečasnog Anđelka. I još uvijek smo na početku, stignemo neke stvari promijeniti u svom životu. Sjetimo se samo ovih papinih riječi i poticaja na molitvu za druge i na molitvu i zahvale i za sebe i svoj život, ali i za druge ljude koji su oko nas, koji su nam dragi ili malo manje dragi. Do iduće srijede, u iduće vrijeme, lijepo vas pozdravljam. Želim da vas u životu prati obilje Božjega blagoslova. Doviđenja.